Torta od čajnih kolutića sastojci potrebno je 500 ml mlijeka, 6 kašika šećera, 2 vanil šećera, 6 šumanaca, 6 kašika brašna, 50 g čokolade, 250 g maslaca, 250 g šećera u prahu, 700 g čajnih kolutića za potapanje čajnih kolutića, 200 ml mleka priprema u šerpu u suti 400 ml mlijeka i vanil šećer te staviti da provri posebno umutiti žumanca sa šećerom, brašnom dodati stomr ml hladnog mleka, sve dobro razmutiti ručnom žicom za mučenje, te ukuvati u vrijuće mleko. Kad dobije potrebnu gustinu skloniti sa vatre i ostaviti da se ohladi. Maslac penasto umutiti sa šećerom u prahu te ga sastaviti sa ohlađenim filom i umutiti mikserom. Dobijenu smesu podeliti na dva dela jedan neka ostane žut, a u drugi deo dodati otopljenu čokoladu. Čajne kolutiće potapati u mlako mleko i poređati na tacnu za tortu, preko naneti žuti fil, a preko njega red čajnih kolutića kvašenih u mlako mleko. Potom naneti fil sa čokoladom i tako ređati na izmenično sve dok se ne utroši sav materijal. Završiti redom čajnih kolutića, tortu ukrasiti po želji. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.